Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Županijski stožer civilne zaštite održao je danas još jednu konferenciju za medije na kojoj su izvijestili da nakon dva dana bez oboljelih danas ponovno imamo 4 pozitivne osobe na COVID-19. Riječ je o 2 radnika iz Švedske i 2 osobe koje su radile u Njemačkoj. Od ova 4 nova radi se o ljudima koji su srednje životne dobi, koji imaju ili blage simptome ili su asimptomatični. Tako da u ovom trenu u obe naše zgrade COVID-1 i COVID-2 imamo 15 hospitaliziranih, od kojih je 6 pozitivnih i 2 od tih 6 imaju srednje tešku sliku, kliničku sliku, dakle to su oni koji se ponavljaju od našeg posljednjeg izvještaja. Nema niko na respiratoru. Ja. Tako da intenzitet oko COVID situacije i dalje visok, i dakle i dosta kapaciteta nam u bolnici zauzima dakle COVID situacija. Kako ste čuli od prije, dakle dnevno se briše u prosjeku preko 60 briseva, a trenutno radimo dakle i serološka ispitivanja, do sada smo napravili oko 250. I dok su granice Hrvatske sa Slovenijom posljednjih dana krcate putnicima, a na prelazak se čeka i po nekoliko sati, na međunarodnom graničnom prijelazu s Bosnom i Hercegovinom u Slavonskom Brodu gužve nema. Najveći dio prelazaka odnosi se na teretni promet, te se na prelazak iz Hrvatske u Bosnu čeka oko pola sata. Što se tiče prelaska osobnih automobila i pješaka, tek ih nekolicina prelazi jer su i dalje na snazi protuepidemijske mjere. Prema najnovijim informacijama, granice Bosne i Hercegovine bit će otvorene za ulazak stranaca početkom lipnja. Pitali smo Brođane, nedostaje li im kupovina u susjednom Bosanskom Brodu. Ne putujem inače baš. Dakle, vama zatvaranje granica trenutno? Ništa, ništa ne predstavlja. Ništa li sad nedostaje, što inače kupujete? Nedostaju će vam. Prepošli godine kad je bilo ono svjetsko prvenstvo, onda sam znao otići po pivo. Koji su pogodili naše područje krajem ožujka početkom travnja napravili su svoje. Štete su vidljive na višegodišnjim nasadima i povrtlarskim kulturama. Iz tog razloga Brodsko-posavska županija proglasila je stanje prirodne nepogode na područjima gradova Slavonskog Broda i Nove Gradiške te još 16 općina. Posebno loše stanje je u Klokočeviku, poznatom voćarskom kraju. Na gospodarstvo obitelji Milovanović, koja uzgaja brojne voćne vrste na 25 hektara nasada, strahuju hoće li ove godine imati što ubrati. Ovo je nasad krušaka koji se nalazi na pola hektara. Ove godine je jako loše. Mraz nam je u 4. mjesecu napravio velike štete na svim nasadima. Jabuke su štete od 60% do 90%, ovisi od voćnih vrsta. Šljiva i kajsija nam je 100% šteta, trešnja nam je 90% šteta. Na kruškama ovisi od sorata, većinom je šteta od 80% do 90%. Nakon dugo vremena, nogometaši Slavonca iz Brodskog Stupnika od nove sezone igraće u jednoj od 2 skupine novoformirane prve županijske lige. U ovoj skraćenoj sezoni Stupljani su osvojili prvo mjesto i naslov prvaka u natjecanju druge županijske lige skupina Centar. Osim rezultatskog dijela, klub se može pohvaliti s uvjetima koji su se posljednjih 5 godina osjetno popravili, te bi se u Brodskom Stupniku mogao igrati i veći rang natjecanja od prve županijske lige. Od svih uvjeta koje imaju, nedostaje im još samo pomoćni teren. Zahvalio bih se svim svojim kolegama i suradnicima iz uprave, svim svojim igračima, treneru i svima svoj publici koja nas je pratila i koja je pratila ovaj naš projekt koji traje sada već od 2015. godine. Izuzetno smo zadovoljni. Prva županijska liga u kojoj nismo bili po nekoj mojoj procjeni čak preko 25 godina, ako se ne varam. Znači, jedna nova liga, jedno novo mjerilo naše kvalitete i nešto u čemu se nadam da ćemo uspjeti i pokazati se da nam je stvarno mjesto tamo gdje tamo pripadamo. Do kraja dana očekuje nas pretežno sunčano vrijeme. Vjetar većinom slab. Najviša dnevna temperatura kretat će se između 19 i 21 Celzijev stupanj. Bilo je to sve što smo pripremili u ovom pregledu vijesti. Hvala vam za pozornost i lijep vam pozdrav.